Dobar dan, danas ću vam pokazati jedan novi trik i dat ću vam također objašnjenje za njega. Ja ga volim zvati katapult, te ću koristiti bicycle narandžaste karte, ovo je moj novi špil. Izvrstan je, nemam nijakve zamjerke naravno na njega. I također ću koristiti jednu gumicu, evo, u ovom slučaju zelena, nije bitna boja, bitno da je gumica. No, krenemo s trikom. Dakle, date nekome da promiješa špil, nije uopće bitno kako ga promiješa, bitno da nema nijakog poretka i da nije bitno kako su karte raspoređene. Sad im date da odaberu jednu kartu, evo ga, na primjer, osmica, tref, ok? Prilična fora, sada ćemo tu kartu uzeti i stavit ćemo je negdje u sredini špila, vidite svi, osmica, tref, u sredini špila. I izgubit ćemo unutra, no ne sasvim do kraja, još je možete sad nekome dati da je do kraja pogurne, te na taj način karta je izgubljena. Ajmo sad uzeti ovu gumicu i ostaviti oko cijelog špila. Dakle, karta negdje u sredini, gumica oko špila. No međutim, možda neko može posumnjati da je karta na vrhu. Pa onda ovako izvučimo gornju kartu i pokažemo im da je to dečko pik. To nije bila vaša karta, jel'a? Naravno da nije. Možda na dnu, sedmica tref, nije niti to bila vaša karta. Naravno da nije. Dobro. E sad, kako ću ja naći kartu? Pa, presjećit ću špil s ovom gumicom, te ću na taj način probati nešto napraviti. Gledajte sad ovo. I osmica tref se katapultira van iz špila i to je bila vaša karta. Dobro, ovo je prilično fora trik. Ljudi se prilično iznenade kad karta iskoči van. No, evo kako ga napraviti. Dosta jednostavno. Dakle, prva stvar, neko promiješa špil, dajte mu ruke da budu sigurni da nema nijakih tajni u vezi špila ili nekog poretka u špilu. Sada netko izabere kartu, opet nije bitno koja je karta, sve jedno. Dobro. Dakle, recimo da je to kralj tref. Ok? E sada, evo što ćete vi napraviti. Prvi potez koji radite je da uzmete kralja tref, stavit ćete ga, samo sekunda da vam pokažem, negdje u sredinu. Dakle, niti blizu dna, niti blizu vrha. Ok? I sada gledajte, pogurnut ćete ga otprilike do pola, ovako, pokažete ga još jednom, i sada ćete palcem pogurnut kralja tref prema dolje, i zatim unutra, vidite, to će napraviti ovako jednu rupu, i sad možete mali prst staviti tu. Okay. E sad, znači još jednom ću ponoviti, znači malo ga prema dolje pritisnete, i to će napraviti grbu, te možete staviti mali prst i sada sve karte, znači sad je kralj tref ispod vašeg malog prsta, a ostatak karata je iznad vašeg malog prsta. Sada gledajte, možete napraviti dvije stvari, možete iz ove pozicije direktno dovesti kralja tref do vrha, no možete također napraviti ono što sam ja napravio, a to je sljedeće. Pokažete kralja tref i sad ćete ga stavljati unutra, okay. Znači unutra, i sad gledajte, kad ga stavite unutra, nastavit ćete dalje, ali sa cijelom donjom polovicom osim zadnje karte, ako razumijete što govorim. Znači, cijeli špil sad ide naprijed, okay. I ovaj, kako da kažem tu, taj razmak nekakav tu između, znači taj prostor, tu ćete sad staviti palac da ga drži, okay. I vući ćete cijeli špil osim donje karte, ok? Znači donja karta vam ostaje u ruci, ovako, i sad ćete uzeti tu gdje, znači sad je tu kralj tref, ok? Uzet ćete tu polovicu, zaokrenuti ju, i činit će se kao da je zapravo ova karta zna kralj tref, a pravi kralj tref će završiti na vrhu, ok? Još jednom ću ponoviti, ovo je malo teže za objasniti. Dakle, imate, znači, kralja tref, gurate unutra, mičete sve osim donje karte, okrećete polovicu i kažete, evo možete vidjeti kraj pogurnut kralja tref i to je to. Kralja tref na vrhu. E sad, uzet ćete gumicu i stavit ćete oko špila. Svi misle da je kralj tref u sredini. Možda se nekima da ima malo sumnjivo i zbog toga ćete napraviti sljedeće. Pokažete da je špil u gumici, ja ga vam ovako bacat malo,
da vidi se da su sve karte unutra. No, to će se ubrzo promijeniti, jer sljedeće što radite, reći ćete kralj trefi vjerojatno u sredini, no da se sasvim uvjerimo u to, ajmo pogledat gornju kartu. No, međutim, nećete pogledat gornju kartu, jer stvarno kralj trefi je na vrhu. Već ćete ovako sa palcima odbrojati 1, 2 i uzet ćete dvije karte. Ok? Znači dvije karte uzimate sad tu, ne jednu, nego dvije. I okrećete te dvije karte na vrh. Ćete imati dječka i kralja, ok? U ovom slučaju. E sad, kažete to nije vaša karta, nije, svi će reći da nije, normalno da nije. Sljedeće što trebate napraviti, uzet ćete dečka, ok, znači, ovako ćete to nekako napraviti, uzmete dečka, znači stavit ćete mali prst između dečka i kralja, na način da s palcem uzmete dečka gore, a kralja ispod njega, i sad ćete uzeti dečka, a brzo ćete okrenuti špil da se kralj ne vidi koji ostaje na vrhu. Znači ovako. Stavite dečka dolje i kažete nije vaša karta na vrhu, nije ni na dnu, tu je aspik. Tako je aspik, to nije moja karta. Dečka stavite u sredinu. I trik je sad praktički gotov, sve što još trebate napraviti sljedeće, znači sad imate tu kralja. Pazite da vam ne ispadne slučajno, dakle držite špil čvrsto. I sljedeće ćete napraviti, uzet ćete polovicu špila, odvojiti, zaokrenuti, ovako. I zatim spojiti sve skupa ovdje, tako da kralj tref ostaje u tom razmaku. I trik je sad gotov, sve što trebate je ispustiti špil i dogodit će se da će se špil okrenuti te izbaciti kralja van, ok? Znači sad ću pokazati to. Kabum, evo ga, to je. I to je to, to je taj katapult, nadam se da ste sve razumjeli, ukoliko niste pogledajte još jednom ključne dijelove objašnjenja. Nadam se da sve dobro objasnjava, nadam se da se sviđa trik, da ćete ga raditi i ništa, to je to. Subscribe-ajte, lajkajte, komentirajte. Vidimo se sljedeći put, bok.